Omiljena krčka manifestacija Crna ovca ove godine održava se po 10. put. 10 je to godina veselja, druženja, umjetnosti, jer ovo je najbolji festival janjetine, otočke baštine, kulture i sporta. Ova manifestacija je definitivno najjača manifestacija ove vrste, ali možda i drugačijih vrsta, ne samo baške, nego na otoku Krku, i sa njom počinjemo, praktički otvaramo sezonu, ljetno turističku sezonu. Znači, to je festival i gastronomije i kulture, očuvanja kulturne baštine, naše bašćanske krčke janjetine, uz niz radionica, niz govora, predstava i naravno glazbenih događanja. Obično to veseli najviše mlađu publiku, ali naravno i nas nešto starije. I dobro je uvertira, kao što sam rekao na početku rečenice, znači u turističku sezonu očekujemo naravno veliki broj posjetitelja sa svih strana, ne samo iz Hrvatske, nego i susjedne Slovenije, Austrije, Italije, Njemačke, i da ćemo oboriti one rekorde lanjske iz 2019. godine, to je preko milion turističkih noćenja. Ono što je počelo kao mali festival, danas se pretvorilo u veliku trodnevnu feštu. Kad se sjetim početaka i one male pozornice dole na Paladi, ja mislim da je prva bila te godine Tamara Obrod. Bila je ono fora da se u predsezoni nešto može u Baške događati i da mogu ljudi u Bašku doći zbog nečega. A sada evo vidimo i svjedočimo tome da zaista evo kolone su prema Baški cijeli dan i bit će cijeli vikend. Prošle godine smo imali već više od 10.000 posjetitelja, ove godine očekujemo i još više. Svi hotelski kapaciteti, svi kampovi, sva privatna smještaja rasprodat. Dakle, zaista ova manifestacija dokazuje da idemo u pravom smjeru i ona iz godine u godinu sve više raste. Pa raste s potpunim pravom, jer na Crnoj ovci se misli na sve. Od uređenja trgova, ulica, restorana i kafića, preko ukusne hrane do cjelokupne atmosfere. Baš sve je ovdje kako treba biti. A ovogodišnje 10. izdanje započelo je uz otvorenje izložbe Crno nebo umjetnika Maura Stipanova. I kad je temu neba koju obrađujem zadnjih 5 godina, a moglo bi se proširiti na zadnjih 7-8, možda i više godina, ta ideja i koja se simbolizira slobodu, nebo i masu ostalih zagonetki i misterija, i onda se to pretočilo sad u taj, nije to nihilistički, ali onako tamni prikaz neba iz kojeg prodire svjetlo. Kroz 3 svibanjska dana Crna ovca Bašku pretvori u centar svemira, barem što se tiče svih nas koji jednostavno obožavamo sve što ova manifestacija pruža. Pregrš događanja za velike i male, radionice, sportska druženja i natjecanja, glazbu i puno, puno dobre krčke janjetine. A upravo nas je janjetina ponukala da krenemo u mali gastrođir, a pronašli smo svakakva preukusna čudesa. Volimo se odazvati na takve manifestacije i za ovu godinu smo pripremili janječi pijatić na kojem se nalazi janječa kobasica, ovčji sir i janječa pašteta. Crna ovca je već manifestacija koja traje već dugi niz godina, samo je korona bila malo zaustavila, ali tada su bili uspješni da nešto ipak organizira. Da, kao i svake godine pratimo Crnu ovcu, dali smo i znači ove godine poseban meni, znači koji samo prati Crnu ovcu, imamo domaću janjetinu na meniju, pečenu janjetinu, imamo janjeća jetrica onako na kiselo po domaći sa palentom, imamo janjeću juhu, imamo presnac, to je naš kolač od ovče skute, i eto, s time nudimo naše goste. Osim u restoranima i konobama, u janjetini se može uživati na različitim punktovima za iće i piće. Vjerujte nam, gladni ali i žedni nećete ostati. A neće vam prifaliti ni događanja. Jučer su na glavnoj pozornici svirali Krešo i Kisele kiše, te Goran Bare, dok nas je u neodoljivom jazz kutku oduševio Mystic Rose Ensemble. A donosimo i kratki pregled svega što vas još danas i sutra čeka u Baški. Subota je prepuna programa, što sportski, što glazbeni. Najveći spektakl sigurno sutra će biti koncertni nastup Leta 3, prvi nakon Liverpoola uživo. Dečki su jako veseli i nabrijani zbog toga što će nakon dugo playbacka i plesnih točaka napokon svirati pravi rockerski žestoki koncertni nastup. Uz Let 3 od glazbenika imamo jebotan ensambl, na jazz pozornici imamo Elvis Stanić Group, odnosno Elvis Stanić i French Touch Trio. Osim glazbenika imam bogat sportski program.
Crnovca je i krenula kao prateći program jedličarske regate Korintija Kup Memorial Juri Vukasović. Imamo planinarsku turu do Mrgara, sutra ćemo nakon više desetljeća zanemarivanja otvoriti obnovljene Mrgare iznad Baške. Imamo biciklijadu, imamo niz radionica za djecu, predstavu za djecu, imamo DJ party kao after party nakon samog glazbenog nastupa. Imamo splitsku scenu, stand-up komičare koji razvaljuju po čitavoj Hrvatskoj i koje smo jedva navabili u Bašku s obzirom da su rasprodani non-stop. Možda najduža, ne možda nego sigurno, najduža crna ovca je Korado Korlević i njegovo predavanje. On 10. put nastupa na našem festivalu. Nedjelja je rezervirana za sportske aktivnosti uz proglašenje pobjednika, a kada se sve zbroji i oduzme, u Baški su ovaj vikend baš svi pobjednici, jer najbolje je biti crna ovca.